SBS Creation podijelite priče s naše Facebook stranice. SBS, a world of difference. You're with SBS Croatian on mobile, online and on radio. Vi ste uz SBS Croatian na svojim mobilnim uređajima, na internetu i radiju. SBS odaje priznanje tradicionalnim vlasnicima zemlje s koje danas emitiramo program na hrvatskom jeziku. Izražavamo poštovanje narodu Wurundjeri Woiwurrung, pripadnicima nacije Kulin, njihovim bivšim i sadašnjim starješinama. Odajemo priznanje i tradicionalnim vlasnicima zemlje iz svih aboriđinskih naroda i naroda s otoka u Torresovom tjesnacu, na čijoj zemlji slušate naš program. Dobar dan i dobrodošli u program SBS-a na hrvatskom jeziku. Ja sam Ana Solomon. 11 je sati u ponedjeljak 25. studenog i na početku smo još jednog jednosatnog pregleda vijesti i tema iz Australije, Hrvatske i svijeta. Danas vam donosimo detalje godišnjeg izvješća Zaklade Scanlon o koheziji u australskom multikulturalnom društvu. Opći rezultat je najniži u posljednjih 17 godina, a uočavaju se negativni trendovi u raspoloženju prema velikim religijama. O skladu u multikulturalnom društvu govori naša priča iz Južne Australije, gdje je jedna vjerska skupina dobila odobrenje i posebno mjesto za izvođenje njima vrlo važnog vjerskog obreda. Pri aktualnih tema i priča iz društva čućemo vijesti. Iz Hrvatske nam se danas javljaju Siniša Bogdanić i Željko Kovačević, što znači da ćemo čuti i političke i sportske vijesti. No na samom početku evo vijesti iz Australije i svijeta. Slušajte nas. U današnjim vijestima poslušajte, savezna vlada se suočava s izazovima u usvajanju svoje jedinstvene stambene politike u parlamentu. Obitelj australske studentice koja je navodno ozlijeđena tijekom izraelskog vojnog napada na zapadnu obalu je pozvala nadležne na provedbu nezavisne istrage. I u tijeku su završni pregovori o globalnom sporazumu za zaustavljanje plastičnog onečišćenja. Slušate vijesti radija SBS, ja sam Ana Solomon. Započinjemo vijestima iz zemlje. Posljednji tjedan zasjedanja u ovoj godini će usmjeriti pozornost na stanovanje s dvije ključne stambene politike laburista koje će biti iznesene na konačno glasovanje u Senatu. Program zajedničkog vlasništva Help to Buy predviđa da će vlada posuditi do 40% iznosa cijene stambene nekretnine kupcima koji ispunjavaju uvjete, dok Zakon o izgradnji za iznajmljivanje nudi porezne olakšice kako bi se potaknulo građevinare na izgradnju pristupačnih stambenih nekretnina za najam. Kako se sada čini, ni koalicija ni zeleni ne podržavaju predloženo. Ministrica za stambena pitanja Claire O'Neill kaže da se nada da će prijedlozi biti usvojeni ovaj tjedan. We want to see these bills get through the parliament because there is a housing crisis on foot which is affecting the lives of millions of people. Želimo izglasavanje ovih zakona u parlamentu budući da se suočavamo sa stambenom krizom koja utječe na živote milijuna ljudi. Naš parlament može učiniti više po tom pitanju i želimo da se ovaj tjedan usvoje ova dva zakona, istaknula je ministrica O'Neill. Iz stranke Zeleni kažu da su ponudili rješenje za usvajanje laborističkog plana stambenog zbrinjavanja u Senatu. U stranci su ublažili svoje zahtjeve za potporu zakonu, odustavši od zahtjeva da dođe do promjena u sustavu negative gearing i porezu na kapitalnu dobit. Laburisti su odbacili i zahtjev stranke Zeleni da se u okviru Australskog fonda za budućnost stanovanja izgradi dodatnih 25.000 domova.
domova, jer tvrde da bi to bilo nezakonito i rezultiralo izgradnjom milijune dolara vrijednih stambenih jedinica koje nisu vrijedne uloženog novca. Čelnik stranke Zeleni Adam Band kaže da laburisti nisu ozbiljni u namjeri rješavanja stambene krize. This is a Labor government that is unprepared to do anything about the housing and rental crisis and is instead more interested. Ovo je vlada laburista koja nije spremna učiniti bilo što u vezi s krizom stanovanja i najma. Umjesto toga u većoj je mjeri zainteresirana za pokretanje sukoba sa zelenima u posljednjem tjednu zasjedanja parlamenta, zaključuje Band. Savezna vlada nastoji uvesti zakon o poreznim poticajima za zeleni vodik i minerale od ključnog značaja. Porezni krediti za proizvodnju u ukupnom iznosu od 13,7 milijardi dolara su središnji dio programa vlade laburista Future Made in Australia. Porezne olakšice od 2 dolara po kilogramu će biti dostupne za proizvodnju obnovljivog vodika od 2027. na 2028. godinu. Savezni rizničar Jim Chalmers kaže da je cilj ove mjere stvoriti više radnih mjesta u australskom sektoru resursa i osigurati da lokalne zajednice imaju koristi od globalne transformacije na nultu stopu onečišćenja. Direktorica politike dekarbonizacije Vijeća za čistu energiju Anna Freeman je kazala da je važno istaknuti da će se poticaju usmjeriti samo spram tvrtki koje ulažu i isporučuju vodik i minerale od ključne važnosti. Zgrada parlamenta u Kamberi će tijekom današnjeg dana biti osvjetljena narančastom bojom povodom obilježavanja Međunarodnog dana borbe protiv nasilja nad ženama. Ministrica za žene, Cathy Gallagher, kaže da ovaj dan pruža priliku za promišljanje o neprihvatljivim stopama nasilja nad ženama i potrebi da se nasilje okonča. Ministrica je tom prilikom kazala da je savezna vlada i dalje predana rješavanju problema rodno uvjetovanog nasilja, te da je shodno tome dodijelila 4 milijarde dolara za 113 inicijativa koje namjerava provesti u sklopu nacionalnog plana za zaustavljanje nasilja nad ženama i djecom. Slušate vijesti radija SBS, nastavljamo o vijestima iz svijeta. Obitelj australske studentice koja je navodno ozlijeđena tijekom izraelskog vojnog napada na zapadnu obalu je pozvala nadležne na provedbu nezavisne istrage. 20-godišnja Ranim Abu Iznid je zrakoplovom vraćena u Melbourne s teškim ozljedama. Liječnici kažu da bi mogla izgubiti vid na jednom oku. Palestinsko-australsko-novozelandsko liječničko udruženje pomaže u koordinaciji njezina liječenja. Amireh Fakuri iz udruženja kaže da Abu Iznedina obitelj traga za odgovorima. That's actually one of their requests to the Australian government. I'm conveying their message being on camera. Oni žele da australska vlada omogući hitnu istragu kako bi se otkrilo kako se to dogodilo i zašto se to dogodilo jednoj nedužnoj studentici medicine koja je australska državljanka, poručila je Fakuri. U svojem priopćenju za SBS i mi iz Ministarstva vanjskih poslova su kazali da, citiramo, australska vlada traži dodatne informacije o okolnostima incidenta, te da zbog obaveze spram zaštite privatnosti nisu u mogućnosti upućivati daljnje komentare. Vlasti Ujedinjenih Arapskih Emirata su uhitile tri osobe osumnjičene za ubojstvo izraelsko-moldavskog rabina u toj zaljevskoj zemlji. Ured premijera Benjamina Netanjahua je potvrdio smrt Zvija Kogana, osuđujući je kao, citiramo, gnjusni antisemitski teroristički čin. Koganovo tijelo je otkriveno u gradu Al-Ainu u blizini granice s Omanom, međutim još uvijek nije razjašnjeno je li ubijen tamo ili negdje drugdje. Bivši izraelski političar Druz Ayub Kara kaže da čeka rezultate istrage Ujedinjenih Arapskih Emirata, optužujući Iran za rabinovo ubojstvo. We not have enemy. Israelian did not have enemy today. The one enemy we have it
Izrael nema neprijatelja. Jedini neprijatelj kojega imamo je teror i Iran koji podržava taj teror. U tom smjeru usmjeravamo svoju istragu, kazao je Kara. Stotine projektila, raketa i bespilotnih letjelice lansirano iz Libanona na Izrael u posljednja 24 sata. Iz izraelske vojske i službe za zaštitu i spašavanje kažu da su nakon raketne vatre na sjeverni Izrael zbrinuli 7 osoba, uključujući jednog 60-godišnjeg muškarca u teškom stanju. Glasnogovornik izraelske vojske i tamošnjeg odjela za zaštitu i spašavanje Šašar Heskelević kaže da je bilo ozlijeđenih kojima je bila potrebna pomoć u gradu Petah Tikva. We heard a big boom and explosions around the Petah Tikva city. This is one of the main cities in the center of Israel. Čuli smo eksploziju oko grada Petah Tikve. Ovo je jedan od glavnih gradova u središtu Izraela. Djelatnici službe za zaštitu i spašavanje su pronašli 6 osoba kojima je bila potrebna pomoć. Oni su odvedeni u bolnicu. Jedan od njih je teže ozlijeđen, a petero drugih lakše, izjavio je Heskelević. Borci za zaštitu okoliša kažu da razgovori Ujedinjenih naroda o plastičnom onečišćenju pružaju priliku za postizanje važnog napretka u rješavanju tog problema. Južnokorejski lučki grad je domaćin 5. i posljednjeg pregovaračkog sastanka koji započinje tijekom današnjeg dana s ciljem razvoja međunarodnog pravno obvezujućeg instrumenta o plastičnom onečišćenju. Starješina iz zajednice pripadnika prvih naroda Frankie Orona je izvršni direktor neprofitne organizacije Society of Native Nations. On kaže da traži konkretno rješenje o proizvodnim ograničenjima. We can't look at the waste management solutions without looking at production caps. We have to slow down and start phasing out of plastic production. Ne možemo promatrati rješenja za gospodarenje otpadom bez razmatranja ograničenja proizvodnje. Moramo usporiti i početi postepeno ukidati proizvodnju plastike i plastičnih ambalaža, počevši od plastike za jednokratnu upotrebu. Moramo istaknuti i razumjeti da su to fosilna goriva. Sva plastika je kemikalija i ako se ne pozabavimo utjecajima na zdravlje, nikada nećemo riješiti ovu krizu, ustvrdio je Orona. Danas jedan australski dolar vrijedi 0,65 američkih dolara, 0,62 eura te 0,52 britanske funte. I na koncu, kakvo nas vrijeme očekuje tijekom današnjeg dana u većim gradovima Australije? Perth uglavnom sunčano uz najvišu dnevnu temperaturu do 26 stupnjeva Celzija. Adelaide uglavnom sunčano i 29 stupnjeva. Melbourne oblačno 24. Hobart slični vremenski uvjeti, oblačno i 21 stupanj. Canberra manji pljuskovi 30. Sydney uglavnom sunčano 28. Brisbane djelomična na oblaka 27. I na posljedku Darwin, gdje će prevladavati manji pljuskovi, uz najvišu dnevnu temperaturu do 32 stupnja Celzija. Slušali ste vijesti radija SBS. Za više vijesti posjetite internetsku stranicu SBS News. Slušate vijesti za ponedjeljak 25. studenog u programu SBS-a na hrvatskom jeziku. Ja sam Ana Solomon. Na redu su vijesti iz Hrvatske. Na zabavi mladih u Kninu aktivirana je ručna granata. 25-godišnjak je poginuo, u bolnici su završile 4 osobe. Predsjednički kandidat Miro Bulj najavljuje vojsku na granici i zaustavljanje uvoza radne snage, ako mu građani daju povjerenje na izborima 29. prosinca. Nepoznati netko uklonio je spomen ploču ratnom zločincu Veselinu Šoškočaninu s mauzoleja u Borovu selu. Iz Zagreba se za SBS javlja Siniša Bogdanić.
Što se dogodilo u Kninu i kako je moguće da je na zabavi mladih u stambenoj zgradi aktivirana ručna granata? Pitanja su to koja se postavljaju nakon tragedije koja se dogodila u subotu u 23 sata. Poginuo je 25-godišnji mladić, a još 4 mlade osobe su teško ozlijeđene. Sanja Baljkas, glasnogovornica Šibensko-kninske policije. Provedenim izvidima utvrđeno je da je ozlijeđeni mladić tijekom zabave iz sobe stana kojim se koristi donio ručnu bombu te istu predao drugom 25-godišnjaku. Uslijed nestručnog rukovanja došlo je do neželjene aktivacije ručne bombe u ruci poginuloga mladića. Svi ozlijeđeni inicijalno su obrađeni i zbrinuti u općoj veteranskoj bolnici Hrvatski ponos u Kninu, odakle je troje teško ozlijeđenih prevezeno u KBC Split. Zenon Pogorelić, predstavnik klinike za dječju kirurgiju KBC-a Split, objavio je da je u ranim jutarnjim satima nedjelje zaprimljena 21-godišnja hrvatska državljanka s teškim ozljedama više organskih sustava. Njene ozljede su opasne za život, zbog čega je intubirana i provode se mjere intenzivnog liječenja. A tko su druga dva pacijenta? Malodobna 16-godišnjakinja koja je zbrinuta inicijalno u općoj bolnici Knin, te ona također ima teške tjelesne ozljede. Trenutno je zbrinuta u jedinici intenzivne njege klinike za dječju kirurgiju i njeno stanje izvan životne opasnosti. I treći je 23-godišnji mladić, isto hrvatski državljanin, koji je također zadobio teške tjelesne ozljede, ali se također nalazi izvan životne opasnosti. On se nalazi u jedinici intenzivne njege klinike za kirurgiju. Kako je ručna granata dospjela na zabavu i zašto su se maloljetnici i mlađi punoljetnici igrali s njom, za sada nije poznato. No za pretpostaviti je da se radi o oružju iz Domovinskog rata. Ovim putem želim opetovano pozvati i apelirati na građane koji u svojim stanovima drže ili sakrivaju oružje ili eksplozivne naprave, da nazovu policiju, da neće biti niti prekršajno, niti kazneno sankcionirani, budući da i dalje traje akcija manje oružja, manje tragedija. Gradonačelnik Knina Mario Čačić najavio je da će proglasiti dan žalosti kada bude poznat datum posljednjeg ispraćaja mladića koji je poginuo u eksploziji. Kampanja za predsjedničke izbore postaje sve intenzivnija. Podsjetimo, vlada izbore zakazala za nedjelju 29. prosinca. Kandidati do 29. studenog trebaju prikupiti 10.000 potpisa punoljetnih građana Hrvatske, neovisno stoje li iza njih političke stranke ili su nezavisni. Tek kad predaju te potpise, postaće pravovaljani kandidati. Svaka osoba svojim potpisom može podržati samo jednog kandidata. Ako niti jedan kandidat u prvom krugu izbora ne osvoji većinu glasova svih birača koji su glasali, drugi krug s dva kandidata koji su osvojili najviše glasova održat će se nakon dva tjedna, odnosno 12. siječnja 2025. Iako ankete predviđaju da u drugi krug ulaze SDP-ovi i HDZ-ov kandidat Zoran Milanović i Dragan Primorac, Mostov Miro Bulj ne gubi nadu. Suverenizam i strah od ilegalnih migranata njegovo su glavno oružje. Što će prvo učiniti ako postane predsjednik, povjerio je javnoj televiziji. To je, evo vidite, ilegalni migranti i vojska na granicu, s tim da bi zaustavili uvoz, to jest ograničen uvoz radne snage, U Republici Hrvatskoj vidimo što dolazi do izmjene stanovništva, do smanjenja cijene radne snage. Naravno, porez na nekretnine je vrlo bitno kazati, jer porezom na nekretnine i vrši se udar na naše građane, dok banke imaju 1,5 milijardu eura dobit samo u pola godine i njih se ostavlja na miru, one nas pljačkaju. I naravno, najbitnije u ovome svemu, nakon ovoga što vidimo da je srpska mafija namkala na proračun u zdravstvu preko masona Vilija Beroša i premijera Primorca, njegovog premijera Plenkovića, njegovog prijatelja Vilija, bit će znači zakon o porijeklu imovine, da svi oni koji se nalapali i nakrali, da napokon mogu i odgovarati. Nezavisna predsjednička kandidatkinja Marija Selak Raspudić zatražila je od ministra unutarnjih poslova Davora Božinovića, ali i premijera Plenkovića, da se hitno očituju o tome je li Hrvatska na putu da postane hotspot za ilegalne migrante. Naime, jedne su dnevne novine objavile priču o navodno tajnim letovima iz Ciriha za Zagreb, kojima se ilegalni migranti vraćaju u Hrvatsku na temelju Dublinskog sporazuma, jer su preko hrvatske granice ušli u Europsku uniju i Hrvatska je zbog toga njihova država primateljica. Ministarstvo unutarnjih poslova odbacuje tvrdnje o tajnovitosti tih letova kojima se prevoze tražitelji azila, ističući da oni ni na koji način nisu tajni, nego unaprijed najavljeni i odobreni od odjela za dublinski postupak MUP-a. MUP navodi da je tijekom ove godine do 30. rujna sukladno Dublinskoj uredbi vraćeno ukupno 1157 osoba kojima je odobrena međunarodna zaštita u Hrvatskoj. To je 160 osoba više nego prošle godine.
Nakon pada Vilija Beroša, premijer Plenković će od Sabora tražiti da za ministricu zdravstva potvrdi Irenu Hrstić, dosadašnju državnu tajnicu. SDP neće dignuti ruke za, po svemu sudeći, novu ministricu, potvrdio je šef te stranke Siniša Hajdaš-Dončić u Vrbovcu. Ne, nije moguće da ju podržimo. Ponavljam, svaku osobu koju predloži Andrej Plenković mi ne možemo podržati. Nakon 30 ministara koji su otišli zbog krađe, kriminala, bilo čega, dakle, ono, 31. Možeš pogriješiti jedno, možeš pogriješiti dva puta. Treći put kad pogriješiš, ono, ajde, molim te. Dan ranije Hajdaš Dončić je potvrdio da ima premijerske ambicije. Kaže, želi biti premijer jer je jednostavno bolji od Andreja Plenkovića. Zato je u Saboru i pokrenuo inicijativu za opoziv premijera. Da se neke stvari istjeraju na čistac. Prije svega da vidimo tko će od saborskih zastupnika koji podržavaju za sada vladajuću većinu podržavati ovaj kriminal. Na čijem je čelu čovjek koji se zove Andrej Plenković. Dakle, saborski zastupnici koji podržavaju Plenkovića, podržavaju jednu od najvećih pljački u povijesti moderne Hrvatske. Spomenik koji veliča ratnog zločinca Vukašina Šoškočanina uklonjen je s mauzoleja u Borovu selu. Za sada se ne zna tko ga je i kada uklonio, ali sporni spomenik godinama je trn u oku većine hrvatskih građana. Početkom svibnja 1991. zbog napada u Borovu selu u kojem je ubijeno 12 hrvatskih redarstvenika, javnost je doznala za Vukašina Šoškočanina koji se osobno hvalio na beogradskoj televiziji da je ubio šestoricu hrvatskih redarstvenika. Neposredno prije rata postao je zapovjednik takozvane teritorijalne obrane Borova sela, a preminuo je ni dva tjedna nakon napada na hrvatske redarstvenike. Na spomeniku koji su mu suborci i sunarodnjaci podignuli, između ostalog piše da je podignut na srpskoj zemlji. Evo što je za javnu televiziju o uklanjanju spomen ploče kazao državni tajnik u Ministarstvu prostornog uređenja, graditeljstva i državne imovine David Vlajčić. Ne znamo od koga je uklonio, no ono što, koliko sam informiran, činjenica da je prijavljena krađa tog spomenika, govori samo da je onaj kom je taj spomenik nestao žali za tim spomenikom i da ga očekuju natrag. Uskoro bi na snagu trebao stupiti novi zakon o grobljima prema kojima bi se taj, ali slični spomenici diljem Hrvatske trebali trajno ukloniti. U ovom pregledu aktualnih političkih događanja u Hrvatskoj toliko. Čuli ste izvješće Siniše Bogdanića iz Zagreba. Nastavljamo sportskim vijestima. Hrvatska nogometna reprezentacija četvrt završnicu Lige nacije igra s Francuskom. Hrvatska košarkaška reprezentacija porazom u Sarajevu najvjerojatnije zatvorila put prema europskom prvenstvu. Hrvatske rukometašice s optimizmom nakon pobjede na Croatia Cupu idu u Švicarsku na europsko prvenstvo, a odigrano je redovito kolo HNL-a s čak dva derbija. Za SBS radio javlja Željko Kovačević. Hrvatska nogometna reprezentacija igraće u četvrtfinalu UEFA Lige nacija s Francuskom, odlučio je ždrijeb u Nijonu. Hrvatska je 20. ožujka domaćina, uzet je tri dana kasnije u Francuskoj. Izabranici Zlatka Dalića lani su poraženi u finalu od Španjolske. Izbornik Zlatko Dalić. Pa ovo će biti šesta utakmica Hrvatske i Francuske zadnjih 5-6 godina. Težak protivnik, ali lako ga nije ni bilo. Inače, HNS je odlučio kako će domaća utakmica biti u Splitu. Hrvatski košarkaši uvjerljivo su poraženi u četvrtom kolu kvalifikacije za Eurobasket 2025. od reprezentacije Bosne i Hercegovine sa 110-90. Tako je Hrvatska dovela u pitanje plasma na europsko prvenstvo. Nakon četiri kola Francuska je prva u skupini s učinkom 4-0, Hrvatska i Bosna i Hercegovina imaju 2-2, a Cipar je na 0-4. Hrvatskoj za plasman treba pobjeda protiv aktualnih srebrnih olimpijskih Francuza. Inače, Hrvatska je pred uzvratnu utakmicu u Sarajevu imala prednosti Zagreba od 13 koševa. Hrvatska ženska rukometna reprezentacija osvojila je Croatia Cup, pobijedivši izabranu vrstu Srbije u nedjelju rezultatom 30-26. Bila je to posljednja pripremna utakmica za izabranice Ivice Obrvana prije odlaska na europsko prvenstvo, koje će se od 28. studenog do 15. prosinca igrati u Švicarskoj, Mađarskoj i Austriji. Hrvatske rukometašice u prvoj fazi natjecanja ždrijebom su svrstane u skupinu s Danskom, Farskim otocima i domaćinom Švicarskom. Turnik će otvoriti 29. studenog s Dankinjama u Bazelu. Izbornik Ivica Obrvan. Atmosfera je prije svega odlična, koliko smo spremni pokazat ćemo tamo već u prvim utakmicama i postavili smo si cilj da probamo osigurati drugi krug. Uz dva derbija odigran i onaj takozvani derbi začelja u kojem su u nedjelju se sastali Šibenik i Gorica. Pobjedio je Šibenik golom Ganca Morisona Gemanga u 37. minuti. Šibenik je tom pobjedom napredovao na 6. mjesto, sada je posljednja na prvenstvenoj ljestvici Gorica. U ranije odigranom susretu jednom od dva derbija kola HNL-a Osijek i Hajduk su na Opus Areni odigrali 2-2.
Bila je to sjajna utakmica u kojoj je Hajduk poveo, Osijek je potom okrenuo rezultat da bi gosti izjednačili. Osijek je tim rezultatom produžio niz bez ligaškog poraza na 5 kola, dok je Hajduk i treće uzastopno kolo bez pobjede. Luka Jelinić u 41. i Arnel Jakupović u 58. su bili strijelci za Osijek, Marko Livaj u 9. i Filip Uremović u 84. za Hajduk. Federico Capitelli, trener Osijeka, i Gennaro Gattuso, trener Hajduka. È chiaro, non siamo contenti perché era una partita che secondo me... U globalu mi nismo zadovoljni, primili smo 2 relativno jeftina pogotka, tako da ostaje određeni žal. Penso che è stata una buona partita, sia da parte nostra che dell'Osijek. Mogu reći da je ovo bila dobra utakmica i za nas i za njih. Poveli smo 1-0, nismo uspjeli zabiti drugi gol i potom je onda Osijek preuzeo inicijativu. Hajduk vodi na ljestvici sa 29 bodova, Rijeka ima 26, Dinamo je na trećoj poziciji s 25, slijede Osijek i Varaždinca po 21 bodom. Ni u prvom derbiju nije bilo pobjednika, ali ni golova. Dinamo i Rijeka su odigrali 0-0 na Maksimirskom stadionu. U prvom poluvremenu bolje je bio Dinamo, a u nastavku dominirala je Rijeka. Treneri Dinama i Rijeke, Nenad Bjelica i Radomir Đalović. Pa mislim da smo vidjeli jednu izjednačenu utakmicu u prvom poluvremenu s jednom našom šansom Pjace. Ostalo je bilo obostrano dosta jalovo. Na kraju mislim da možemo žaliti za pobjedom, da smo bili bliži 3 boda i šta je tu je. Nogometaši Varaždina i Lokomotive su odigrali također bez pobjednika 1-1. Varaždin je tako u zadnjih 5 utakmica, ima 2 pobjede i 3 remija za 4. mjesto na ljestvici, a Lokomotiva je 7. U prvom susretu ovog kola Slaven Belupo je u Puli pobjedio Istru s 3-2. Gol odluke dao je Šuto u 89. minuti. Hrvatski skijaš Samuel Kolega osvojio 16. mjesto na 2. slalomu sezone svjetskog kupa u Austriji, a pobjedio je Francuz Clément Noël. Amerikanka Mikaela Šifrin pobjednica je slaloma za svjetski kup koji je ovog vikenda vožen u Austriji, a hrvatska skijašica Zrinka Ljutić je utrku završila 9. Ljutić je nakon prve vožnje bila tek 24. a onda se sjurila niz brdo. Na nekim dijelovima na početku je bilo još rezerve, a onda kad sam našla tu padnu liniju uspjela sam stvarno dat gasa i sretna sam sa najboljom drugom vožnjom. Rekla je Ljutić. Sportskim izvješćem Željka Kovačevića došli smo do kraja vijesti u današnjem programu. U drugom dijelu programa možete čuti detalje godišnjeg izvješća o socijalnoj koheziji u Australiji, u kojoj mjeri je skladno australsko multikulturalno društvo, te priču o tome kako se pripadnici jedne vjere izborili za provođenje njima vrlo važnog obreda. Ostanite uz SBS na hrvatskom jeziku. SBS program na hrvatskom jeziku, ja sam Ana Solomon. Društvena kohezija u Australiji je na najnižoj razini u 17 godina, a gospodarstvo, stanovanje, imigracije i sukobi u inozemstvu utječu na zajednice u Australiji. Godišnje izvješće zaklade Scanlon je pokazalo da su stavovi prema multikulturalizmu i dalje uglavnom pozitivni, no pada potpora useljavanju i manje onih koji imaju pozitivno stajalište prema velikim religijama. Prilog Renije Jalop pripremila je Kristina Kukolja. Social cohesion cannot be taken for granted. Social cohesion, I should say. Društvena kohezija bila je neizbježan pojam u australskoj politici ove godine. I dok njezino ponavljanje u sferi moći može učiniti da se čini kao ništa više od poštapalice, za zakladu Scanlon to je važan dio australskog društva. To je ono što mjere od 2007. godine. Social cohesion, those connections and bonds that hold us together, connections between people and governments, it's sort of been declining a little bit since 2020. Društvena kohezija, te vrste veza koje nas drže zajedno, veze između ljudi i vlada, na neki su način u opadanju od 2020. od pandemije COVID-a, kaže koautor izvješća zaklade Scanlon, Mapping Social Cohesion, dr. James O'Donnell. Izvješće daje ocjenu razine društvene kohezije u Australiji. Ove godine ona iznosi 78, što je najniži rezultat, a bio je već jednom zabilježen. Najviši rezultat ikada bio je 101, izmjeren 2008. godine. Ali dr. O'Donnell kaže da su rezultati ostali stabilni ove godine. Been declining to 2023, particularly with the emergence of cost of living pressures. But over the last 12 months at least, and despite all the challenges we've faced over the last 12 months,
Razina društvene kohezije opadala je do 2023. posebno s pojavom rasta troškova života, ali barem tijekom posljednjih 12 mjeseci i unatoč svim izazovima s kojima smo se suočili tijekom posljednje godine, mnogi naši pokazatelji su bili prilično stabilni, kazuje dr. O'Donnell. Oko 8000 ljudi odgovaralo je na pitanja da bi se došlo do indeksa, koji mjeri društvenu koheziju na 5 različitih područja. Vrijednosti, socijalna pravda i uključenost, prihvaćanje, pripadnost i političko sudjelovanje. Utvrđeno je da velika većina Australaca još uvijek pozitivno gleda na multikulturalizam, unatoč sve većoj zabrinutosti zbog broja novopridošlica. Gotovo polovica Australaca vjeruje da razina imigracije previsoka u odnosu na 33% prošle godine. Immigration is fantastic for Australia. I came here when I was 8 years old. My mother came here as a refugee and it's great. Imigracija je fantastična za Australiju. Došla sam ovdje kad sam imala 8 godina. Moja majka je došla kao izbjeglica i to je sjajno. I mislim da je stvarno tužan način na koji vlada to ograničava. Generally it is good for Australia if people come in here documented. Općenito to je dobro za Australiju, ako ljudi dolaze s dokumentima, a ne samo da stignu na naše obale i očekuju da uđu. It's good for Australia, but the government have to handle it very carefully to make them the people. To je dobro za Australiju, ali vlada s tim mora postupati vrlo pažljivo, kako bi ljudi koji migriraju bili korisni. Dio je stajališta Australaca o useljavanju. Savezna vlada je ranije ove godine imenovala laborističkog zastupnika Petera Khalila posebnim izaslanikom za socijalnu koheziju. Khalil kaže da ga ne zabrinjava stav ljudi prema imigraciji. Australians want to see an immigration system that has integrity, that is functional, that actually works to fill the skill shortages that we have. And the really important point and the encouraging point is that actually, all of those people, over 80%, Australci žele vidjeti imigracijski sustav koji ima integritet, koji je funkcionalan, koji zapravo funkcionira kako bi popunio nedostatak vještina koje imamo. A stvarno važna točka i ohrabrujuća točka je zapravo svi ti ljudi preko 80% podupire i podržava useljenike i njihov doprinos australskom društvu i podržava multikulturalno društvo kako imamo, rekao je Peter Khalil. Više od 40% ispitanih Australaca u istraživanju zaklade Scanlon opisalo je sebe ili kao siromašne ili kao osobu koja s teškoćama plaća račune. Dr. O'Donnell kaže da to utječe na osjećaj pripadnosti ljudi. When we're struggling to pay bills, we're less likely to say we have a sense of belonging. We're less likely to say we trust others and we trust in government. We're a little bit less accepting of others. Kada se borimo s plaćanjem računa, manja je vjerojatnost da ćemo reći da imamo osjećaj pripadnosti. Manja je vjerojatnost da ćemo reći da vjerujemo drugima i da vjerujemo vladi. Malo manje prihvaćamo druge razlike i raznolikosti u društvu. Izvješće je također pokazalo zahlađenje stajališta prema svim većim vjerskim skupinama, s manje ljudi koji su izjavili da imaju pozitivno stajalište prema kršćanima, budistima, hinduistima i sikhima. Stavovi prema židovima i muslimanima također su u padu, dijelom i zbog rata u Gazi. 1/3 Australaca sada izjavljuje da ima donekle ili vrlo negativan stav prema muslimanima, što je porast od 7% u odnosu na 2023. A negativni stavovi prema židovima porasli su s 9% na 13% u prošloj godini. To ne iznenađuje Aleksa Rivčina iz Izvršnog vijeća australskih židova. It doesn't surprise me that people have a worse view of the Jewish community and we're certainly feeling it. We're feeling it in terms of exclusion, in terms of. Ne čudi me da ljudi imaju loši stav o židovskoj zajednici i mi to sigurno osjećamo. Osjećamo to u smislu isključenosti, u smislu diskriminacije, u smislu uličnog zlostavljanja i ponižavanja, kaže Rivčin. Predsjednik Islamskog vijeća Viktorije Adel Salman kaže da je prošla godina bila izazovna. I think we are generally a cohesive society, but there's no doubt that the last year has placed an enormous strain on our bond. Mislim da smo općenito kohezivno društvo, ali nema sumnje da su prošle godine naše veze bile pod ogromnim pritiskom. Adel Salman kaže da su neke izjave političara utjecale na stavove građana o Arapima i muslimanima. They've actually stoked anti-immigrant sentiment, anti-Muslim, anti-Arab, anti-Palestinian sentiment, and that is really, I think, impacted the Muslim community, the Arab community, the Palestinian community.
who feel, I guess, a lack of. Oni su zapravo potaknuli antimigrantske osjećaje, antimuslimanske, antiarapske, antipalestinske osjećaje. I to je stvarno, mislim, utjecalo na muslimansku zajednicu, arapsku zajednicu, palestinsku zajednicu, koje osjećaju, pretpostavljam, nedostatak inkluzivnosti i pravi osjećaj nepripadanja ovdje u Australiji, rekao je Salman. Peter Khalil kaže da se savezna vlada usredotočila na potporu židovskim i muslimanskim zajednicama u Australiji. Što god se događa na drugom kraju svijeta, nije opravdanje za napad na nekoga zbog njegove vjere ili etničke pripadnosti. Australski muslimani i židovi ne bi trebali biti izloženi takvoj vrsti diskriminacije i predrasudama. Savezna vlada je bila vrlo svjesna ovih izazova, zato smo podržavali zajednice s puno podrške oko zaštite mentalnog zdravlja, oko njihovih zajednica i organizacija, njihovih škola, njihovih društvenih centara itd. Financiranjem smo pokušali pomoći tim zajednicama da prebrode ovo teško razdoblje. Pružili smo podršku tim zajednicama, kazao je Peter Khalil, vladin posebni povjerenik za socijalnu koheziju. Čuli ste Kristinu Kukolju s prilogom Renije Jalop. Slijedi kratki glazbeni predah. Ostanite uz naš program do 12 sati. Vi ste uz SBS na hrvatskom jeziku, ja sam Ana Solomon. Za mnoge hinduiste, džaniiste, budiste i sike, rasipanje pepela voljenih osoba u tekuću vodu nakon kremacije predstavlja važan ritual. Međutim, brojne zajednice u Australiji nemaju namjenska mjesta za ovakve ceremonije. Nakon godina zagovaranja, jedna hinduistička zajednica u Južnoj Australiji sada ima odobreno mjesto za ove i druge srodne vjerske obrede. Prilog Pete Doherty pripremila je Mirna Primorac. Tijekom kasnog poslijepodneva Šubraj ulazi u rijeku Port sa zemljenom posudom pod rukom. Mala plaža u Adelaidu sada je posebno mjesto za sveti ritual. Šubrajeva obitelj promatra kako on rasipa pepeo svog 96-godišnjeg oca u rijeku. That's the farewell, you can say. From the family's side, naturally another emotional. To je posljednji oproštaj koji obitelj može pružiti i to je vrlo prirodno emotivan dio procesa. Sunce je tada zalazilo, a cijela moja obitelj bila je prisutna dok smo izvodili ritual i izrekli posljednje s Bogom, kazao je Šubraj. Njegovi roditelji emigrirali su u Australiju prije više od 10 godina iz indijskog grada Varanasi, jednog od 7 svetih gradova hinduizma smještenih uz rijeku. Obavljanje posljednjih obreda na mjestu vodene ceremonije kulturno je prikladan način oproštaja od njihovog 96-godišnjeg patrijarha. Once you have got the ashes, it is something which should be immersed as early as possible. Kada dobijete pepeo, to je nešto što trebate podijeliti s vodom što je prije moguće. Imati namjensko mjesto za obavljanje ovog rituala za nas je od iznimne važnosti i ne moramo čuvati pepeo kod sebe, dodao je Šubraj. Pradit Kinjal Kumer Bhat i hinduistički svećenik objašnjava zbog čega se treba izvesti ovaj sveti ritual. So what we believe that the holy river Ganga, that is the pathway to the home of the god. And then when we put this ashes into the holy river or into the sea, that will flow. Ono što vjerujemo je da je sveta rijeka Ganges put do doma bogova, a kada raspemo pepeo u svetu rijeku ili u more, osoba će plutati natrag u nebo, kazao je Bhat. Ovaj hinduistički svećenik pomaže drugoj obitelji u obavljanju posljednjih obreda. Nakon iznenadnog gubitka majke, popularne učiteljice joge koja je preminula u dobi od samo 48 godina. Ritual tradicionalno obavlja najstariji sin, ali ovdje pomaže i mlađi brat. And it's really hard to say goodbye to your loved one, and this is very private kind of ceremony. But it's really good that, you know, we can do this in Australia. Zaista je teško oprostiti se od voljenih, a ovo je vrlo privatna vrsta ceremonije i dobro je što to možemo raditi u Australiji, kazao je svećenik.
Tradicionalno, rasipanje pepela u tekuću vodu obavlja se ubrzo nakon kremacije. U Adelaide-u su sve do nedavno mnoge obitelji čekale mjesecima, pa čak i godinama, da vrate pepeo svojih voljenih u svoju domovinu. Neki, nesigurni u pogledu lokalnih zakona, potajno su rasipali pepeo, kako objašnjava Ranjedra Pandey. Some of them were doing late at night because they were worried that what people will say, am I polluting the river or the sea? And that discomfort and that uncertainty and also that guilt made it very hard, and I think it just was sad. Neki su to radili kasno navečer jer su se bojali što će ljudi reći. Ta nelagoda i nesigurnost kao i osjećaj krivnje učinili su proces jako teški, a bilo je tužno što se nismo mogli oprostiti od svojih voljenih, misleći isključivo na njih, kazao je Pandey. On je predsjednik organizacije Vishwa Hindu Parishad Južne Australije i glavni zagovornik osnivanja posvećenog mjesta za vodene ceremonije. Kao što je gospodin Pandey otkrio nakon što je vodio izaslanstvo u državni parlament, rasipanje pepela zakonski je dopušteno u vodenim putovima Južne Australije, ali je potrebna dozvola lokalne vlasti za javna zemljišta. Diljem zemlje pravila se razlikuju. Lokalna zajednica stoga je tražila općinu koja bi bila voljna ugostiti posvećene ceremonije. Općina Port Adelaide i Enfield konačno je pristala, odobrivši $85,000 za izgradnju stepenica i sjedećih mjesta. For us it's an acknowledgement that yes, in Australia we are allowed to practice our belief and our faith and our culture. We have adopted the country. I'm an Australian and it's like Australia adopting me now and accepting me. Za nas je to priznanje da u Australiji imamo pravo prakticirati naše uvjerenje, vjeru, kulturu i običaje. Usvojili smo ovu zemlju. Ja sam Australac i sada je Australija usvojila mene i prihvatila me. To nam mnogo znači, kazao je gospodin Pandey. U vrijeme kada je Šubraj izlazio iz rijeke, kazao je da su se pojavili posebni znakovi. It appears that the crow was there at that time. And when we were immersing the ashes, the dolphins came and we could see a couple of dolphins. And that is again, primijetili smo da je vrana bila prisutna, a kada smo prosipali pepeo, pojavili su se dupini, što su dobri znakovi u ovom trenutku. Naposljetku je kazao gospodin Šubraj. Čuli smo Mirnu Primorac s prilogom Pete Doherty. Evo sada priča o jednom novom običaju u kojemu mogu sudjelovati svi građani, a koji se prakticira diljem svijeta. Park Run je započeo u Londonu prije 20 godina i proširio se na 23 zemlje, uključujući Australiju. Danas oko 6 milijuna ljudi sudjeluje u ovom globalnom fenomenu. Prilog Karen Thomas i Tim Mitchell donosi nam Mirna Primorac. Svaki tjedan u gotovo 500 zajednica diljem Australije ljudi se okupljaju kako bi trčali ili hodali stazu dugu 5 km. Ovi događaji, poznati kao Park Run, privlače sudionike iz svih dijelova zemlje. A jedna od najudaljenijih grupa sastaje se svakog tjedna u tjesnacu Bass na otoku Flinders. Mještani se okupljaju, održavaju formu i uživaju u slikovitom pogledu na plažu. Rodney Pitchford sudjeluje u Flinders Island Park Run gotovo 5 godina, tijekom kojih je završio oko 180 park runova. Dok grupa kreće stazom, Rodney se pridružuje među posljednjim sudionicima. Imao sam nekoliko operacija koljena. Fizioterapeut u teretani mi je preporučio da se pridružim ovom park runu. Kada su rekli da je to park run, rekao sam, pa ja ne trčim, kazao je Rodney. Hodanje je vrlo uobičajeno u ovom park run. Prosječno vrijeme od oko 43 minute je 10 minuta sporije od nacionalnog prosjeka. Doktorica Lynn Davis, liječnica opće prakse na otoku Flinders, pomaže u organizaciji događaja zajedno sa lokalnim fizioterapeutom i kaže da su ponosni na sporiji prosjek. Svake godine se pridružuje sve više šetača iz različitih slojeva društva. So Beauty of Park Run is free, it's equitable, you know, anybody can afford it, you don't need special gear, you don't need to commit, it's on every week. And I say the benefits are well proven. It's not just exercise.
Ljepota park rana leži u tome što je besplatan i pristupačan. Svako si ga može priuštiti. Ne trebate posebnu opremu ni obvezu. Održava se svaki tjedan, a dobrobiti su dobro poznate. Nije to samo vježba. Poboljšava se društvena povezanost i mentalno zdravlje, kazala je doktorica Lin. Većinom tjedna parkrun privlači između 20 i 30 sudionika, što je dobar broj za otok sa populacijom od oko 900 ljudi. Za lokalnu farmerku Tracy Stackhouse tjedni događaj predstavlja priliku za povezivanje sa zajednicom. I just found we were like farming just 7 days a week and there was no change. And I just said to my husband one morning, oh, I might do parkrun. Saw it advertised on Facebook and we've been coming ever since. And primijetila sam da radimo na farmi svih 7 dana u tjednu bez promjene, pa sam jedno jutro rekla svom mužu da bi mogla sudjelovati u parkrun nakon što sam vidjela oglas na Facebooku. Od tada dolazimo i uživamo u kavi, kolačima i razgovorima uz malo vježbe, kazala je Tracy. Osim društvenih pogodnosti, doktorica Lin ističe da lokalni fizioterapeut ponekad koristi parkrun kao dio plana liječenja za svoje pacijente kako bi im pomogao u jačanju snage prije operacije ili rehabilitaciji nakon nje. We don't care if people don't do the whole thing, we don't care what speed people go. We're really proud of our parkrun that we've got a very slow average finish time and that reflects that we are inclusive of people walking at whatever speed. They're very welcome. But I'd encourage anyone. Nije važno, nije nas briga oko ljudi ne prođu cijelu stazu ili kojom brzinom trče ili hodaju. Ponosni smo na naš parkrun sa vrlo sporim prosječnim vremenom završetka. To pokazuje da uključujemo sve ljude, bez obzira na brzinu, svi su dobrodošli. Ohrabrila bih svakoga da sazna gdje se održava njihov lokalni parkrun i da dođu, bez obzira hodaju li polako ili trče. To je u redu. Bićete zdraviji, a vaše mentalno stanje će se poboljšati, kazala je doktorica Lin. I neka ovo bude podsjetnik i ohrabrenje za svakoga da pokuša i pridruži se svom lokalnom parkrun. Čuli ste Mirnu Primorac s prilogom Karen Thomas i Tim Mitchell. Približili smo se kraju programa. Vrijeme je za osvrt na vijesti dana. Posljednji tjedan zasjedanja u ovoj godini će usmjeriti pozornost na stanovanje s dvije ključne stambene politike laburista koje će biti iznesene na konačno glasovanje u Senatu. Obitelj australske 20-godišnje studentice Ranem Abu Iznid, koja je navodno ozlijeđena tijekom izraelskog vojnog napada na zapadnu obalu, je pozvala nadležne na provedbu nezavisne istrage koja bi trebala odgovoriti na pitanja zašto i kako je došlo do njezinog ozljeđivanja. Stotine projektila, raketa i bespilotnih letjelica je lansirano iz Libanona na Izrael u posljednja 24 sata. U Hrvatskoj na zabavi u Kninu aktivirana ručna granata. 25-godišnjak je poginuo, u bolnici su završile 4 mlade osobe. I predsjednički kandidat Miro Bulj najavljuje vojsku na granici i zaustavljanje uvoza strane radne snage, ako mu građani povjere povjerenje na izborima 29. prosinca. Bilo je to sve u programu SBS-a na hrvatskom jeziku. Ja sam Ana Solomon. Program je uredila Marijana Buljan. Hvala na slušanju. Budite s nama opet sutra u 11 sati. Ugodan dan i do slušanja. Kliknite like, podijelite, pratite SBS Creation na Facebooku.